Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Pratite novo izdanje emisije Aktuelno, a naš današnji gost, odnosno večerašnji gost je gospodin Fikret Suljkanović, vijećnik nezavisne liste u općinskom vijeću Kalesija, nekadašnji vijećnik Saveza za bolju budućnost i slobodno možemo reći trenutno prvi čovjek, to gospodina Seada Džafića. Gospodine Suljkanoviću, prije svega hvala vam što ste odazvali da gostite u emisiji Aktuelno i za sami početak, evo, koliko ste vi zadovoljni svim ovim radnim danima koje provodite sa gospodinom Džafićem, načelnikom u zgradi općine? Hvala i vama, hvala na pozivu. Koristim priliku da pozdravim selam i sve slušalce vaše televizije, televizije Neon. Moram pokazati da mi je zadovoljstvo biti vaš gost i odgovoriti na neka pitanja koja u ovom momentu na koje ja mogu dati jedan kvalitetan odgovor. Mislimo da ovo moje kratko prisustvo sa gospodinom Džafićem pokazuje sve ono što smo mi pričali u tom našem predizbornom periodu, da se radi o čovjeku koji ima strašan kapacitet i moram priznati da će trebati jedan tim ljudi koji će morati sve te njegove ideje da prati. Ono što za kratko vrijeme moram da kažem jednu ocjenu šta je ključ i šta je mene opredijelio, znači način na koji gospodin Džafić, naš novi načelnik, radi je i gdje će on pokazati gdje je ključni uspjeh, gdje je ključ uspjeha, jeste rad. Za ovo kratko vrijeme vidjeli smo da se kod njega cijeni samo rad i sigurno da mi je zadovoljstvo, veliko zadovoljstvo biti u njegovom timu. Evo, bili smo dio kada je dio medija koji je pratio primopredaju dužnosti između gospodina Džafić, Nedžada i gospodina Seada Džafića. Imali ste par zamjerki kada je u pitanju preuzimanje, odnosno potpisivanje tog zapisnika o sredstvima. Imate iskustva u tom dijelu. Na što ste sugerisali načelniku da ne potpisuje taj prvobitni ponuđeni izvještaj? Pa naravno, u onom dijelu gdje ja budem mogao stručno da pomognem, ja se neću nimalo libiti da kažem šta je regularno, šta je dobro, šta je moralno. Prilikom primopredaje desio se jedan sitni problem, je naravno i naša predizborna obećanja. Mi smo rekli da ćemo raditi reviziju poslovanja općine. Za koji period to ćemo tek vidjeti. Ali ono što svakako očekujemo od načelnika i saradnika, eventualno i mojih budućih, jeste jednu iskrenost, jednu čestost i jedno apsolutno vladanje informacije, načelnik mora vladati svim informacijama. Prilikom primopredaje desilo se to da se želi pokazati javnosti da ima puno novca, a one stvari koje već neko dogovorio, proveo tendersku proceduru, ugovorio poslove i nije htio informisati načelnika koliko je to već sredstava koja su budžet opteretila. Ja sam dao zamjerku na to i to mora svaki novi načelnik kazati da mimo onog stanja na računu koje je prezentirano, postoji i ugovorene obaveze koje će sutra dospjeti na plaćanje i normalno je da javnost zna da je već, čini mi se, preko 700.000 maraka dogovorenih poslova koje je načelnik pitanje dana samo kad je dužan platiti. Nema nikakvog utjecaja da kaže ovo je dobro, ali nije dobro, nego jednostavno mora platiti i to je trebalo biti fair, da javnost bude upoznata, da su to već dogovorene izdaci od strane općine i da načelnik na taj novac ne može računati. S druge strane, mi znamo da dugo da u Kalesiji vlada problem oko neke famozne presude i dužni su javnosti konačno iznijeti pravosnažnu izvršnu presudu na koju je, čini mi se, uložena neka revizija, samo revizija, znamo da ne odlaže izvršenje i da kažu koliko će to para u narednom periodu, odnosno koliko je to, koliko je neko trebao da planira već prethodnih godina sredstva za plaćanje te presude. Svidjelo se to, nama ne svidjelo, mi odluke suda moramo poštovati. Također ima i puno stvari koje smo vidjeli da su mnogi utužili i to je iznešeno. I kad je u pitanju ta primopredaja, vi ste vidjeli zapisnik, ono sigurno mi ćemo brzo, tako i planirano, po završetku revizije izići u javnosti i kazati šta je sve načelnik preuzeo i kako je stanje općine. Izići ćemo sa nalaz revizije i objektivan nalaz i mi ćemo ga poštovati. Tek tad ćemo kazati s kakvim stanjem smo, kako stanje računamo uopće. Evo, svi govorite, kad kažem svi, mislim na nezavisnu listu i mislim evo i na prethodne goste koji su gostovali u emisiji Aktuelno, to je gospodin Sead Džafić, Mujo Mujkić, gospodin Muhamed Osmanović, govorite o reviziji. Za naše gledatelje, za naše građane, šta znači, šta podrazumijeva ta revizija? Da li će revizija, bilo je najava da će revizija neke čak ostaviti bez posla, neke poslati možda i čak i u zatvor. Ima li naznaka da bi se tako što moglo desiti? Pa, kad je u pitanju revizija, to je nešto što radi revizorska kuća i nalaz revizije. Čini mi se da je općina radila jednu reviziju 2012. godine
i nalaz revizije je obavezujući. Naravno, po nalazu revizije organ mora postupiti, odnosno to otvara mogućnost ako je nalaz revizije negativan i ima tamo nedostataka, može se pokrenuti i disciplinska i krivična odgovornost. Neću ja predicirati takve stvari, ali sigurno da mi nalazom smo, da ćemo zadaću revizorskim kućama, šta nas konkretno interesuje. Evo jedan primjer, znači, gdje sigurno ima nepravilnosti. Isplata ličnih dohodaka pojedinim radnicima nije rađena u skladu sa zakonom. To ćemo kroz reviziju, kad budemo nalaz revizije gotovo, vidjet ćete, znači, da su neki radnici od kad dobivali platu, dobivali stimulacije po 50%, dobivali stimulacije više puta po 20 ili 10% po nekim osnovama koji pravilnik ne poznaje. To revizija će pokazati i po nalazu revizije mi ćemo postupiti. Znači, plata na lijepe oči. Plata na lijepe oči. Znači, radnik ima platu i kaže samo još jedan po 50%, a nigdje u pravilniku o platama nije regulisano. Znači, jel se znaju imena, ko su ti radnici? Pa naravno, zna se imena i nećemo da govorimo dok stvarno nalaz ne bude gotov, ali i drugi stvarima. Evo, znači, nalaz revizije će pokazati da javne nabavke, da li su rađene ispravno. Znači, nije stvar u tome da su došle tri ponde i da je izabrana najbolja ponda. Mi imamo situaciju, revizija to pokaže, i ta najbolja ponda, kad uzmemo, ako je to bila cijena 100 maraka, mi vidimo na njegovoj web stranici, on ponudio cijenu 70 maraka. To nije ispravno. Na tome ćemo insistirati da pokažemo da li su te javne nabavke u skladu sa tržišnim cijenama, ako to bude, javnost će znat, narod, uopće neka vesija će znat, da je rađeno u skladu sa zakonom i naravno, nama će to biti drago. A ja nisam znači, optimista kad je to u pitanju da će to biti tako. Znači, bojimo se da će biti puno stvari koje, naravno, evo, vi možete dobiti na uvid već reviziju koja je urađena prije nas i tamo niz nepravilnosti je primjećeno. Najviše nepravilnosti je primjećeno u budžetu i naloženo je strane revizije šta treba da se uradi. Urađen je akcijni plan od strane općine, nikad nije realizovan, tako da ovaj put on neće biti. Nalazi revizije su obavezujući, oni daju tačne smjernice šta treba otkloniti i mi ćemo sigurno po nalazu revizije postupiti. Šta kaže načelnik na sve to, evo, s obzirom da ste s njim već evo gore par dana u općini da radite i dokasno naveče, čak šta više ima jedna anegdota ili evo da kažem jedna situacija, dočekuje tu 9 naveče, je li istina, je li tu? A ja o tim stvarima neću govoriti, naravno da, rekao sam da se radi o kapacitetu čovjeka koji je sigurno ključ njegovog uspjeha je rad i ono što sve nas treba da motiviše, znači da se ne može nikakav, bez rada se ne može očekivati uspjeh. Ja moram priznati da taj tempo koji je načelnik nametio je jako pozitivan. Vidimo jednu pozitivan zaokret kada je u pitanju i rad službi i pomoćnika da bi to moglo da bude jedna korektna saradnja. Stvar je sad samo koliko tu ima znanja, znači koliko ćemo, evo mi sutra imamo, načelnik je organizovao da sutra predstavnici jedne od ISO kuća koje uvode ISO standarde 9001 budu naši gosti i da prezentiraju način na koji bi oni mogli da dovedu nas do certificira. Mi smo jedna od rijetkih općina koja nema certifikat, odnosno nije općine certificiran, iako se puno o tome pričalo, ali to nije nažalost urađeno u ovim nekim općinama koji smo bili, naravno to već funkcioniše i po 8 i 10 godina i to je ključ uspjeha, znači nije samo suština revizije o čemu pričam, bit će i kod nas i reorganizacija općinske uprave gdje moramo radnike staviti na ona mjesta na koja najbolje znaju raditi. A naravno oni radnike koji nose neka ključna mjesta nisu godinama radili svoj posao i ovim certificiranjem ne budu ispunili standarde, sigurno ćemo morati na neki način u zakonske okvire tražiti rotacije tih pojedinih radnih mjesta. To će biti neophodno kako bi općina dobila jedan novi kvalitet i kako bi mogla udovoljiti potrebama građana Kalesije. Evo, protekli nekoliko dana, malo ste ih hodali, bili ste u općini Stari Grad u Sarajevu, bili ste u Tešnju. Može li se šta prepisati od tih uspješnih općina u Kalesiju? Je li sramota prepisivati? Pa, kad neko postigne najbolji rezultat, nije sramota prepisivati ovo što smo mi vidjeli u Tešnju, u općini Stari Grad. Vjerujte da taj ambijent koji pogotovo u Tešnju gdje smo vidjeli da načelnik vlada svim informacijama, vlada dnevnim rasporedom svakog radnika, vlada u svakom momentu koliko je radnik taj dan uradio aktivnosti i prati njegov rad i sedmično i mjesečno. A to je sve zasluga tog ISO standarda koji su oni uveli i tačno radnik zna koju normu treba da ispuni i ono što svakako daje
nama, mi smo dobili od tih općina sve potrebne upute, dobili smo njihove pravilnike sistematizacije i sigurno da intenzivno radimo kako bi to uskladili sa našim postojećim. Sama naša organizacija od pojedine službi, kada smo ukazali susjednim općinama kako to izgleda, ljudi se jednostavno smiješili, nespojivo je, da ne čitam gdje je kod nas nespojivo neke službe koje su spojene. To apsolutno nije praksa u drugim općinama i ne vodi nikakvom uspjehu, znači, ali evo, vidjet ćete uskoro načelnik će sigurno ponuditi jedan novi pravilnik u organizaciji, to je njegova nadležnost i mislimo da će to biti jedan od prvih momenata gdje ćemo probati neke uposlenike da aktivno uposlimo, da rješavaju kvalitetno puno stvari u općini za sad ne funkcioniše i sami službenici su to priznali, odnosno pomoćnici, pojedini pomoćnici načelnika. Ono što nije dobro, ja ću pričati o iskustvu i drugih općina, ali da se vratim, da uglavnom svi pomoćnici ili službenici svaljuju krivicu da nisu imali podršku načelnika, da načelnik nije napravio ambijent, da i nije sputavao, ono što mi naravno ne želimo to privati, jer nije samo načelnik kriv za nerad, znači ne može se tako jednostavno nerad pravdati da je neko koji je otišao iz kuće da je on kriv za svo stanje, to nije istina. U podršku koju smo mi dobili iz općine Tešen, podršku koju smo dobili u općini Stari Grad, pa to druženje, i evo moram kazati sigurno ovi 9 načelnika, oni probaju praviti sistem od najuspješnijih općina i mislim, ja lično smatram da ove općine gdje su nezavisni kandidati pobjedili, da su to općine koje imaju značajne uspjehe u svom radu i planiraju na inicijativu našeg načelnika gospodina Sada Džafića, planiran jedan skup gdje će se iskustva ovih najboljih općina, a skup od ovih 9 općina, gdje će načelnici povesti svoje službenike, znači prve saradnike, da se iskustva ovih uspješnih općina prepišu i da se primjene u općinama koje to nisu dobro uradile. To pogotovo znači za Kolesiju, jer mi gdje god smo bili u tim, vidimo da te stvari kod nas nisu dobro poredane, da puno stvari kod nas škripi. Kad smo im pitali za rokove, za termine izdavanja urbanističke i građevinske, ma to tako barataju informacije, barataju dnevnim informacijama, znači tačno znaju koji je rok za izdavanje urbanističke, koji je građevinske. Ovdje ja neću nikog pojedinačno prozivati, ali naravno da postoji taj problem, taj famozni prostorni plan, gdje postoje određene, znači, zastoj u usvajanju tog prostornog plana, ali i ovih par dana što je načelnik općine proveo, prvu stvar jeste koji proba da otkoči da taj prostorni plan bude konačno ponuđen vijeću i da se usvoji. Ali nije, evo gospodine Sultanoviću, prostorni plan nije usvojen, nemamo prostorni plan o gradnju, bilo čemu. U Kalesi dalje gradi. Šta ćemo s tih objekata? Hoćemo li rušiti ili nećemo rušiti? Evo, vi ste sada općinska vlast. Pa ja i kako postupiti? Kao i vijećnik, dok sam bio opozicija, i jedan broj građana Kalesije koji su moćni, koji rade takve stvari o kojima vi pričate, me više ne voli, znači jednostavno ne žele se samo ni pozdraviti, ali mi, to meni naravno ne znači puno. To divljanje gradnje mora prestati, znači jednostavno mora prestati i inspektor koji radi na tim poslovima je posebno sada dobio prioritet, dobio je podršku načelnika, do sad je, kaže, nije imao, dobit će svu potrebnu stručnu i materijalnu pomoć da sprečava takve stvari. Nažalost, zakon koji je bio postojeći na snazi je davao povoda takvim stvarima, znači zakon o legalizaciji bespravne gradnje je davao puno mogućnosti ljudima da taj zakon zloupotrijebe i oni su ga masovno zloupotrebljavali. Počnu gradnju, završi je bez ikakvih papira i samo podnesu zahtjev za legalizaciju. I naravno, tu još jedan teži problem stoji, i kad ostvare svoje pravo, prvenstveno pravo na priključak struje, onda odustanu od delegalizacije i imamo objekat koji je sagrađen, koji egzistira, a nije izgradio ni upotrebnu, ni urbanističku, ni građevinsku dozvolu. I mi smo napravili tu analizu i brzo ćemo izići u javnost sa objektima koji su takve stvari, podnijeli zahtjev za legalizaciju, dobili dozvolu i odustali od legalizacije. Naravno, sad će ići procedura dalje, jer građevinski inspektor će postupiti. Ovo, kad je u pitanju baš, ja neću govoriti konkretnim, velikim problemima gdje pojedini ljudi, veliki privrednici ili da kažemo financijski moćni ljudi, divljaju sa gradnjom u centru Kalesije, pa bit će mora to prestati, to u skladu sa zakonom će biti i sankcionisano. Znači, mi vidimo da ljudi ne boje se ničega, jednostavno počnu graditi bez ikakve
procedure, dok na drugim ljudima koji nisu miljenici politike, na njima se gradi strogoća. Ovaj put to neće biti tako, znači primjena zakona bit će za sve građane jednaka. Neće biti nedodirljivi. Neće sigurno biti. Vi ćete u jako brzo vrijeme, načelnik će izići sa informacijom da kaže koji su to ključni objekti koji su rađeni na crno, gdje je inspektor izdao zapisnik, odnosno kasnije rješenje o zabrani dalje građenja. E sad, da li će ti ljudi to poštovati, da li ćemo morati ići u sljedeće mjere, to ćemo vidjeti. Ali evo, inspektor je počeo raditi, pa trebamo dati malo vremena da bar te najteže slučaje u Kalesiji da probamo i njih ćemo sigurno prezentirati jako brzo. Kada govorimo o općini Kalesija, o formiranju nove vlasti, evo u četvrtak je konstituirajuća sjednica općinskog vijeća. Gospodin Sead Džafić, odnosno načelnik općine Kalesija, ima većinu. Ta većina je sastavljena od nezavisne liste SDP-a, BPS-a, GDS-a i jednog vijećnika iz stranke demokratske aktivnosti. Može li ta većina funkcionisati? S obzirom da imamo različite poglede na svetu, imamo SDP koji je godinama bio opozicija, imamo tu GDS koji još uvijek, evo da kažemo, naklonjen nekadašnjem načelniku Rasimu Omeroviću. Imamo tu gospodina Seada Džafića sa nezavisnom listom. Može li se to ukombinovati u jednu jaku većinu koja će raditi u interesu građana? Pa ja sam lično uvjeren, program koji je načelnik ponudio u samoj kampanji i koji je ponuđen svim političkim subjektima koji su uzeli vlast u Kalesiji je podijeljen, znači, i moramo kazati ključ oko čega je gospodin Sead Džafić napravio koaliciju, novu koaliciju od 16 vijećnika je program koji je ponudio. Program je ponuđen svima i ova koalicija koja je napravljena od nas 16, ključ za formiranje koalicije je bio program. Prvi put sam ja počastovan da kažemo da nije bilo ucijena, da nije bilo zahtjeva za radnim mjestima, da nije bilo uslovljavanja koliko radnih mjesta, koliko iz porodice se uposli, nego je bio ključ program. Svi su dobili program i ovo nije program gospodina Seada Džafića, nezavisne liste, on je dorađen i od strane SDP-a i od GDS-a i od svih političkih subjekata koji su ušli u koaliciju i temelj oko čega se okupila koalicija je ovaj program koji je gospodin Džafić ponudio i ako pogledamo program i ako ga budemo razrađivali, odnosno svi, znači otprilike cilj svih stranaka koje su okupile u ovu koaliciju je isti, znači ista obećanja koje su davali u predizbornim aktivnostima i sad je na redu da vidimo da li su ti politički subjekti ozbiljni, da li su spremni ono što su pričali prije izbora, da li su spremni sada to primjenimo. Ja čvrsto sam ubijeđen, poznajem ove ljude i mislimo da u sve ove stvari koje se dešavale, da se ta koalicija naša obori, da se pokazala, prvi put se pokazao da Kalesija želi ići u jednom drugom pravcu bez obzira na pritiske. Ova koalicija će biti čvrsta i sigurno će raditi na realizaciji tog programa koji će biti osnov da se plan rada načelnika i općinskog vijeća na bazi ovog programa na sljedećoj godini bazira na njemu. Jel mislite da neće biti iskakanja u prethodnim većinama? Pa ja sam odgovoran za ovu koaliciju, lično sam učestvovao u razgovorima i da nisam uvjeren, vjerovatno ne bi ni ponudili ovu koaliciju načelniku. Načelnik je ovdje, znači, ključ oko svega, oko upravljanja ovih ljudi. Može biti iskakanja osim u samo slučajima gdje budu strašni pritisci, ali i ako bude taj iskakanja, mislim da imamo dovoljno vijećnika da neće biti upitna ova koalicija. Međutim, ono što mi se sviđa u ovim druženjima kod okolne općine, gdje smo vidjeli općina Stari Grad ili općina Iliđa ili općina Visoko, gdje načelnica jednostavno kaže našem načelniku i ne moraš imati većinu. Znači, ti ćeš javnosti izići sa odlukama koje želiš da prođe na vijeću. Oni ljudi koji ne budu to htjeli podržati, oni će javno biti prozvani da vidi da sputavaju razvoj općine Kalesije, sputavaju znači da se rješavaju kvalitetno zahtjeve građana Kalesije. Mi se toga nećemo stiti. Znači, ovdje u formalnom pravu nova koalicija postoji, ona nam je temelj da donosi neključne odluka, ali kad ne bi bila koalicija, iskustva ovih općina koje kažu ne treba više dozvoliti da vijeće uslovljava rad načelnika. Samo izići u javnost, pogotovo ovdje kod vas, kazati ko to koči, pa nek taj ko koči objasni narodu zašto nešto nije išlo onako kako bi trebalo da ide, kako je normalno, ne da se traže ucjene to, ali evo da govorim naše pitanje, mislim da je ova koalicija stabilna i da će ona funkcionisati za ovaj period od 4 godine koji smo predviđeni, odnosno 2 godine ako budu bili vanredni izbori i pogotovo o predsjednici ovi lideri ovih strana koji su ušli s nama u koaliciju dali su čvrste garancije da neće biti, znači, nikakvih nepravilnosti, vjerovatno samo
rad na kome, odnosno ostvarivanje ovog programa, kome će ići, sigurno će ići svima njima u prilog da bi sljedeće izbore opravdali ovo povjerenje koje su dobili. Kada govorimo o vama kao vijećniku nezavisne liste, evo na posljednjim lokalnim izborima imali ste 779 glasova. U prošlom sazivu općinskog vijeća bili ste vijećnik Saveza za bolju budućnost, a kasnije i nezavisni vijećnik, odnosno samostalni. Dobili ste 265 glasova. Vi ste taj koji u prošlom sazivu vijeća iskočio. Pa ja mogu odgovoriti na to pitanje. Meni je bilo čast da budem jedan od pokretača i inicijatora osnivanja Saveza za bolju budućnost. Savez za bolju budućnost na političkoj sceni je bio potreban da se počne sa jednom reformom pojedinih političkih subjekata koji godinama vladaju na ovoj sceni. To moj broj glasova od tih 270, znači stranka je osvojila čini mi se 1100 glasova, odnosno naš predsjednik gospodin Semir Fazlić je kao kandidat za načelnika dobio više glasova, dobio je tad više glasova nego pojedini načelnici koji su bili sad na ovim izborima. Broj glasova nije mjerilo vrijednost jednog vijećnika. Bez obzira što sam ja dobio najmanje glasova, skoro najmanje glasova u prošlom sazivu vijeća, sigurno da sam zastupao najveće interese građana. Pa evo, to vaše zastupanje donijelo vam je sad nove glasove. Tako je, ali sigurno je da oni ljudi koji su na prošlim izborima nisu zastupali nikako svoje građane, ponovo su dobili apsolutno povjerenje naroda, što stvara jednu sliku da mi još nemamo to biračko tijelo koje bi trebalo da cijeni ekonomsku vrijednost čovjeka. Kad govorimo o ekonomskoj vrijednosti čovjeka, mislim da vrh stranke, SDA, vodeće stranke, razmatra o tome da napravi neke analize, kvalitetne analize, što nam svakako nedostaje, da u političkom smislu ljudi koji žele da se angažuju politički moraju imati ekonomsku vrijednost. Šta je to ekonomska vrijednost? Znači, čovjek ako načelnik općine Olovo ima firmu i upošljava radnike i radi dobro, naravno on ima ekonomsku vrijednost. Ako mi imamo nekog drugog kandidata za načelnika koji nikad nije radio u privredi, nikad nijedno radno mjesto nije obezbijedio, živi čitav život od budžeta, ne možemo ga vrednovati ekonomski, jer on je naučen da živi samo od i da raspoređuje nečija sredstva, a da stvara novu vrijednost, da stvara ambijent za upošljavanje novih radnika i kad dođe u tu poziciju da to treba da uradi, on to sputava, nego rješava stvari. Mi vidimo u Kalesi kako se rješavalo, kako se ta administracija gomilala, ja sam to prozivao, znači jednostavno se gomilala, ja sam dok sam bio i upravni odbor UKC-a prozivao, znači da to ne može, kao član upravnog odbora mi smo donijeli odluku i nismo primili nikog u radni odnos, nikog, znači zato što smo htjeli da budžet UKC-a bude stabilan i da napravimo situaciju da on može normalno funkcionirati. Međutim, danas to nikog ne interesuje, oni primaju radnika. Kako će se to isfinansirati? To će se isfinansirati samo preko privrede. I privreda nosi taj ogroman teret, ljudi, znači privatnici nosi ogroman teret, što ljudi koji vode politiku, vode najviše institucije, nimalo, nažalost, ne obraćaju pažnju. Nekad je bilo ključno da stanje u privredi, znači i van privrede, bude približno isto. Sad to nije isto. Znači, danas prosječna plaća državnih službenika je, znači, 1200 maraka, prosječna plaća u privredi je 400 maraka i kad napravimo neki prosjek, kažemo prosječna plaća u federaciji 800 maraka, to izgleda nešto pozitivno, a u stvari stvara jednu lošu sliku. Privreda ima strašno nizak prosjek zato što imamo ogromnu administraciju, ogromne budžetske korisnike koji ne gledaju koliko je privreda proizvela novca, oni dijele svoje plaće, a privreda to jako, jako teško podnosi. Ja kao vijećnik, bilo da radim u SBB-u, otišao sam iz SBB-a zato što ključni ljudi zbog kojih sam ja i ušao u stranku, dr. Kabel, i oni na neki način su napustili. Nije se provodilo ona politika u koju je naš predsjednik u Sarajevu govorio. Vidjeli smo da to nije iskrena priča, vidjeli smo da je ključno, kao i drugim stranaka, daje da se samo zbrinu ljudi, a znači o programskoj platformi se nije puno vodilo računa i ja sam jednostavno napustio. Pogotovo što moj vijećnik drugi, Sakić, znači Sakić koji odmah napustio ideje SBP-a i svoje vrijeme bio u koaliciji sa aktualnom vlašći, dobio je naravno ogromne nagrade, vi znate da ja ne prozivam od jednog, drugog, trećeg radnog mjesta, taj način na koji se to radilo, ja to nisam prihvatio, ja sam napustio SBB i djelovao sam kao samostalni vijećnik, ali u svakom momentu ili kao samostalni vijećnik ili vijećnik SBB-a ili vijećnik nezavisne liste,
nastojim da zastupam interese građana, da ih zastupam na najbolji mogući način. Šta ćemo sada, evo kada govorimo o privredi, kada govorimo o tom budžetu, hoće li biti novi nameta na privredu kalesijsku, novim zapošljavanjima u javnim ustanovama? Naravno da ste morali podijeliti ove javne ustanove, direktore, upravne odbore, hoće li biti novi zapošljavanje? Ono što ja čvrsto vjerujem da riječ načelnika koji je dao u predizbornoj kampanji, da ta novi interes za uposlene u javnim preduzećima ili u organu uprave bit će samo ako bude neophodno. Znači ako vidimo na tim radnim mjestima da škripi, ako su radnici otišli u penziju, znači samo u tim uslovima će biti novi upošljavanja. Budžet ove godine za 2017. godinu imat će sigurno jednu novu stavku, mi ćemo se potruditi taj dio, i to i GDS i SDP, mislim da i to i stranka ASDA i ona zastupala, znači mora se naći više sredstava za nova radna mjesta, za privredu, za stvaranje ambijenta, za industrijske zone. I evo, samo jedan drastičan primjer, općina Kalesija ima približno isti broj stanovnika kao općina Tešan, nešto Tešan malo ima više, naš budžet je oko 7 milijuna maraka, a budžet općine Tešan je 15.000 maraka. Povrat sredstava, 15 milijuna maraka, povrat sredstava od PDV-a i općini Tešan i općini Kalesija približno isti. Međutim, općini Tešan godišnje za plaće radnika izdvoje 2.400.000. Znači, postoji potreba za jednom reformom, za jednom ogromnom analizom, na koji način sve to radi i kako bi se sigurno budžet načelnika, obično nije to budžet samo radnika organa uprave, taj budžet mora biti kvalitetno dostupan svim građanima općine Kalesija i mi ćemo sigurno u planu, odnosno u nacrtu budžeta za 2017. godinu, naći načina kako da to što smo pričali, da to bude stvarno i realizovano ove godine. Na općinskom vijeću ste u više navrata govorili o PDV-u, o uzimanju računa, o davanju od određenih privrednih društava, odnosno kafića u centru Kalesije koji ne daju fiskalne račune. Hoćete li istrajati na tome? Možemo li očekivati da inspektori počnu, evo, više navrata ste svi kritikovali, kad kažem svi, mislim na vijećnike, opozicije koji su djelovali, kritikovali ste rad inspektora. Hoće li se poboljšati šta na tom planu? Pa naravno da naravno da hoće. Mi smo imali razgovor sa, odnosno načelnik općine obavio razgovor sa pojedinim ključnim inspektorima i inspekcija je, nažalost, inspekcija u općini Kalesija je u maloj nadležnosti, znači mala su ovlaštenja, inspekcije su uglavnom na kantonalnom i na federalnom nivou. Mislim da ćemo imati tu prohodnost, da ćemo imati tu saradnju, da je ne može naš lokalni inspektor da to riješi, da ćemo tražiti angažovanje viši nivoa vlasti. Svidjelo se da nekom ne svidjelo, mi moramo početi pričati da svaka utaja, svaka nelegalna radnja se treba polako prijavljivati. Ja sam i rekao gore u prilikom gostovanja neki dan na Radio Feralu, pozivam sve građane Kalesije da prijave nepravilnosti, bilo da se to radi o Fikretosu Vikanoviću, bilo kom građanu ko uzima novac, ko uslovljava od strane radnika organa uprave stranku klijenta da će on završiti nešto ako on, ili da će mu brzati, znači sve te nepravilnosti treba prijaviti. Mi ćemo nastojati da provedba, znači odnosno da uzimanje tog računa, smiješno je, mislim, stvarno ja sam par puta na samoj sjednici tražio da se prekine sjednica vijeća, da napravimo pauzu i dodamo par objekata i da se vratimo. Nisu to objekti koji egzistiraju na težak način, to su objekti koji čiji vlasnici imaju milijune i više desetina milijuna, a javno ne žele, znači, da izdaju PDV račune. Taj PDV račun, ako neko ne zna, posebno građana općine Kalesije moraju znati da je to novac za penzije, novac za studente, novac za porodilje, novac, znači novac koji neko stavlja u svoj džep. To treba prestati, to se mora sankcionisati i svi oni, ja ovim putem pozivam sve građane Kalesije koje odu u objekat i znači da traže svoj račun, to je pravo i obaveza. Znači čak inspektor ima pravo kazniti i građana kad ne uzme račun za kupljenu robu. Znači, naravno, to se nije dešavalo, ali u narednom periodu ćemo mi istrajati, bar ne samo centar Kalesije, tamo ključni objekti koji enormno imaju velike pazare, koji jako dobro rade, gdje se evidencija vodi u svesku, gdje se, znači, piše u svesku, ne izdaje se nikakav račun, a stvaraju se ogromni pazari. Mislim da je to porazno za vrijeme u kojem živimo i sigurno da ključ opstanka države jeste
ekonomija, odnosno ubiranje prihoda, ako prihodi budu sklanjani u privatne džepove, to je stvar, jedna velika, velika osnova da se stvara korupcija, da se stvaraju moćnici koji kupe državni novac, odnosno narodni novac, i naravno oni sa tim novcem ponovo investiraju nešto što nije zakonski. Tako da mi ćemo naći načina, načelnik je obavio razgovor sa inspekcijama, dao im upute na koji način traži one rezultate, traži da se kaže gdje ne smiju, gdje imaju prijetnje, gdje mi naravno očekujemo da, ja ovim putem želim uputiti poziv svim onim koji su to dosta radili, da to prestanu raditi. Da je vrijeme da se zakon primjenjuje. Znači da se zakon primjenjuje i da taj novac, to nije njihov novac, znači novac koji PDV, to je novac koji treba da ide u budžete i da se dijeli građanima. A oni taj novac ostavljaju kod sebe. PDV, znači račun, se mora izdavati kako bi se prihodi u Bosni i Hercegovini, ja sam rekao, par puta sam za govornicom govorio koliko u razvijenim zemljama, recimo poput Rumunije i Bugarske, sigurno da se, iako su one, znači više, puno razvijenije nego Bosna i Hercegovina, tamo je procenat ubiranja još 41% od PDV-a se ne ubere. U Bosni i Hercegovini moja procena je to preko 50%. To su strašne cifre. Samo kad bismo napravili omjere koliko je to PDV-a neubrano, šta bi se desilo kad bi budžeti bili u drugom procentu u odnosu na da se poveća taj budžet sa 50%, vidjeli smo kako bi se ambijent u Bosni i Hercegovini promijenio. To se mora uraditi zato što taj PDV uglavnom vrše utaju ljudi koji su bogati. Imaju dobra preduzeća, rade jako dobro i sklanjaju taj novac. To treba prestati, to se mora sankcionisati. Gospodine Suljkanoviću, pošto vidim, evo malo prije kada smo razgovarali o formiranju nove vlasti, koliko ste sigurni u koalicione partnere, pratite li dešavanja malo u opoziciji? Evo, Stranka demokratske akcije nakon 26 godina u Kalesi izgubila je mjesto načelnika, a evo sada i opozicija. Pratite li malo dešavanja unutar njihove političke stranke? Pa ne znam koliko mogu da ne volim pričati o nekom koga nema ovdje, ali mislimo da je konačno vrijeme da se SDA transformiše. Evo i ovi razgovori, ja sam bio prisutan i razgovoru našeg načelnika, gospodina Sead Džavića i aktualnog predsjednika Stranke demokratske akcije, i ta priča nije dobra i ne bi je ovdje prepričavao. Znači, za sad mi ovu garnituru ljudi koji imamo u Kalesi i taj izborni poraz ili ne poraz, oni nisu, ni jednom rečenicom nismo vidjeli da su oni shvatili da su poraženi, da sa 8 vijećnika sišli su na 6 sa brojem glasova koji su dobili na prošlim izborom, odnosno na ovaj broj. To neko analizira kod njih. Ja se time ne bi bavio. Što tiče nas u poziciji, sigurno da opozicija je puno radila da ove stranke pridobije sebe. Nisu to uspjeli. Nisu uspjeli samo zato što je ta priča oko ono, mi ćemo vama ono, mi ćemo ono, prolazi. Sad, konačno je vrijeme, mislim da se pokaže da neko ko obeća nešto, da to treba realizovati. Gospodin Džapić je obećao niz stvari u programu. On je okupio oko sebe koalicijone partnere koji žele učestvati u realizaciji njegovog programa. I ja sam čvrsto ubijeđen ovih par dana što sam bio, imao informacije kakav je ambijent u općini se želi napraviti, da to može voditi samo jednom novom stanju u Kalesi. Kad bismo pričali o svim tim detaljima šta ne valja u Kalesi, to bila bi jedna porazna činjenica, znači tehnika, tehnologija, kompjuteri, štampači, ambijent, kancelarija, to je porazno da neko sa takvim, znači tako nedomaćinskim odnosom je dozvolio da dođemo u jednu takvu situaciju, da moram priznati, znači ne znam se tačno oče šta treba početi raditi, početi spremati, ali ono što svakako mene puno zabrinjava, znači bez obzira na moj optimizam, jeste znači stručni kadar u općini koji je nabacan s brda, s dola, i jako teško će to biti sve poredati u kvalitetno funkcioniranje. Ali mi mislimo da i onaj ko ne zna rada može naučiti i da će mu se dati šansa da nauči i da bi Kalesija krenula jednom drugom pravicu. Želim ponoviti apsolutno uvjerenje da ova koalicija koja se okupila oko gospodina Sejada Džafića, da su oni ravnopravni, da će to dobro funkcionisati. Odnosno, vidjet ćemo prvi test na samoj sjednici vijeća kako će to ići i u kom pravcu će to ići. Planirani izbori predsjedavajući, hoćete vam reći ko će biti predsjedavajući? Pa ja mislim da to više nije tajna, znači predsjedavajući općinskog vijeća svim svojim predizbornim skupovima najavljivano da će to biti lice sa nezavisne liste
Sead Džafić, osim ako ne bude neki zakonski smetnji za gospodina Fadla Alića, on je bio naš nosilac liste i smatramo da njegov status, odnosno njegovo imenovanje za predsjedavajućeg općinskog vijeća neće biti upitno. Znači, on predsjedavajući, a šta ćemo s ovoga zamjenika predsjedavajućeg? Evo ja ako imam informaciju da bi mogu doći do izmjene poslovnika, s obzirom da po sadašnjem poslovniku bi to mjesto trebalo pripasti ženi. S obzirom da imamo dvije, odnosno tri žene, jednu iz stranke za Bosnu i Hercegovinu, dvije iz SDA, hoćemo mijenjati poslovnik ili ćemo imenovati nekoga od ove tri žene? Na tu temu vam ne mogu kazati 100% odgovor, zato što nisam dobio mandat od koalicijskih partnera na kom pravcu će to ići, ali sigurno ova prva sjednica ide, pa vidjet ćemo da ako prođu, bit će sigurno prijedloga za zamjenika. Ako to prođe, prođe, ako ne prođe, tražit ćemo način kako da imamo i zamjenika. Znači, za sad nemam ima i nemam mandat da govorim da li će doći do izmjene poslovnika, znači to bez saglasnosti koalicijskih partnera nema mandat da o tome kaže ništa. Jedno pitanje koje sam sačuvao ovako samo za neki sami kraj emisija, to je rad općine Kalesija. Je li vrijeme da kažemo i ekskluzivnu informaciju našim građanima da će općina, odnosno općinska administracija, raditi subotu? Ja to mogu kazati, znači istina je da će jedna subota u općini biti radna, da će se radno vrijeme promijeniti, da će se ona prilagoditi građanima, da radno vrijeme od 7:30 i u drugim općinama kojima smo obišli nema nikakvog efekta, znači da jako, jako rijetko građane u 7:30 navraća u općinu, subota će biti radna i ona će biti prilagođena terminu održavanja sjednice općinskog vijeća kako smo napravili uštede, jer svakako jedan dio općinske administracije mora raditi kad je općinsko vijeće, tako da smo tu napravili jedan kvalitetan dogovor da jedna radna subota bude u vijeću, a da se poštuje naravno radno vrijeme od 40 sati za svakog poslanika. Vidjet ćemo, ovo je jedan probni period gdje ćemo vidjeti koliko, znači su potrebne stanovništva subotom, vidjet ćemo koliko će stranaka prolazi kroz tu evidenciju, tako da možemo pratiti kako bismo, i ako to ne bude funkcionalno, onda ćemo sigurno ići i druge pravce, da li je to produženo radno vrijeme do 5 ili 6 po uzoru na općinu Zvornik, da četvrtak ili utorak. Znači, uglavnom ćemo vidjeti interese građana kako oni budu tražili, kako i priliv stranaka, tako ćemo i radno vrijeme općine prilagoditi. U ovom početnom periodu subota, jedna od subota će biti radna. Vi ono stvarno krenuli da radite kako građanima paš? Pa ne mislim baš bukvalno kako građanima paše, nego jednostavno da budemo u funkciji razvoja općine Kalesija i naravno da i građani u tom dijelu osjete da su oni u prvom planu, bar tako su bila predizborna obećanja, pa sad jako, jako puno posla ima na kojima treba raditi. Znači, evo rekao sam, kad je pitanje općinska administracija, puno stvari ima, puno kadra ima koji nemaju kvalitetnu stručnu spremu koju mi možemo da udovolje tekućim potrebama, ali ostavit ćemo to za neku drugu priču, zato što jako, jako veliki broj uposlenika ima i kad sa strane gledamo kažemo pa to njih ima tamo previše, a kad trebamo da kvalitetno izvršimo zadatke koji su obaveze općine, Boga mi, dođemo u jednu drugu situaciju da nema puno ljudi na koji mogu raditi kvalitetno svoj posao. Što bi rekla, fali? Pa nećemo ne znam fali, ali fali evo, stručni. Ja sam rekao u jednom svom prošlom obraćanju na radio Feralu da nezamislivo je da danas kadar sa visokom stručnom spremom dođe da ne zna jedan strani jezik. To je nezamislivo. To je, nažalost, mi nemamo osoba koju imaju takve reference i sigurno da u narednom periodu, ako želimo pričati o kreditnim sredstvima, o EU fondovima, o IPA fondovima, o izradi takvih projekata, pristupu informacijama, takvim projektima, da ćemo morati razmišljati o jednom timu, jednom razvojnom timu koji će biti spreman u općini Tešanj, to postoji u općini Stari Grad, svim općinama koje povlače nepovratna sredstva gdje i općina treba da učestvuje u sufinansiranju. Postoji timovi ljudi, stručni timovi, ekspertni timovi od 3-4 čovjeka koji tako barataju sa tim informacijama. Mi toga u općini Kalesija nemamo. I to je jedan veliki problem i to je sigurno, to će biti nemino na tom timu rada, taj tim bude u Kalesiji jako brzo prepoznatljiv i da on može Kalesiji obezbijeti značajna donatorska i financijska sredstva. Hoće li biti opstrukcija? Kroz predizbornu kampanju je bilo riječi, ukoliko pobjedi gospodin Sead Džafić, da nema prohodnost kanton, federacija i država. Je li vas strah toga malo?
Pa kapacitet gospodina Đafića koji sam ja vidio na par stvari, na par ovim posjetama okolne opštine, neko večer smo bili na otvaranju Bingo City centra i taj ambijent ljudi koji se njemu prijatelji, znači to prijateljstvo i taj njegov rating koji posjeduje preko firme Unistock daje mi zapravo da kažem da ja nisam nimalo, da se nimalo ne brinem za provodnost informacija. Vidio sam koliko ga i ministara i visoke zvanica jako puno uvažava i mislim da će to biti ključno. Odnosno, ključno će biti da gospodin Đafić želi raditi u interesu građana i sigurno, evo i ovo imamo jednu pozitivnu situaciju da je ključni ministar gospodin Ramić, znači često u Kalesiji mislimo da takvi stvari ne bi se smjelo dešavati. To ne bi smjelo da bude tako i mislimo da ti obstrukcija ne bi smjelo da bude. Ukoliko je bude, ja sam dovoljno upoznao gospodina Đafića, on će sigurno ići u javnost i prozvati sve te ljude koji budu kočili prohodnost tih projekata ili realizaciju naših zahtjeva. Još jedno pitanje, gospodine Suljkanoviću, evo, primili ste mandat vijećnika u općinskom vijeću Kalesa, odnosno dobili ste uvjerenje kao vijećnik. Dva vijećnika su odustala. To je gospodin Zijad Suljkanović, koji je izabrao da bude poslanik u Skupštini Tuzlanskog kantona, i to je vaš nekadašnji stranački kolega, gospodin Elvir Rožnjaković. Šta mislite zbog čega? Evo, ko su ti novi ljudi koji ulaze? Mogu li oni biti dio te nove većine? Pa vjerujte da se nisam bavio time, znači, gospodin Zijad je, znači, nemam apsolutno ni pravo da to komentarišem, znači, tako odlučio i mi ćemo to sigurno poštovati, znači, naša koalicijna grupa. O mom bivšem stranačkom kolegi, znači, to je samo, znači, jedna forma gdje je gospodin Elvir vjerovatno ispunio zakonsku obavezu da mu je nespojivo sa pozicijom koju je dobio, strašno veliku poziciju. I ne bi, mislim, bila bi možda, nije možda umjesno da ja komentarišem takve stvari. Mislimo da bez obzira ko dođe, mi u koaliciju svi dobro došli. Znači, svi su dobro došli koji žele podržati program, koji žele proći ovaj test i koji nemaju nikakvi ultimativni zahtjev. Pa i ovi iz SDA, Jun. Načelnik je pondio svima. Znači, naravno, koji dio kolača će oni, znači, mi imamo jednu situaciju da neću pominjati stranke, ali koji hoće da uđe u koaliciju, ali traži odmah, onaj to neće ovaj put dobiti, traži odmah kolač koji bi oni raspodijelili. Znači, test za te koji nisu ušli u koaliciju i program koga smo se okupili, može se raditi 5-6 mjeseci bez ikakvog interesa, da pokažemo dobru volju, da vidimo da li su oni ozbiljni i onda se može govoriti o podjeli, ali ja zato nemam mandat. Znači, program, ko podržava program, to ćemo vidjeti na vijeću. Mi smo vidjeli da je puno bilo odluka i u prošlom sazivu vijeća koje su moralne, koje treba da prođu, koalicija nije dala prohodnost, samo ima poznati razloga. Ja često volim kazati da tog dječaka koga smo mi skinuli iz izborne komisije, dijete čiji otac dao znači svoj život, najvrijednije što ima, dobitnik najvećeg državnog priznanja, nije dobilo prohodnost od koalicije da ono bude član općinske izborne komisije. To je jedna odluka za koju ćemo se stiditi generacije i trebalo bi pričati, trebalo bi te vijesne koji su glasali, znači da to dijete ne dobije, taj momak, on je sad dječak, mislim da je izbrinut, ali da mi takve stvari radimo, ja se takve odluka stidim. Ja nisam učestvovao u tome i sigurno da sam ponosan na neke stvari koje kao vijesnik sam dizao ruku, bez obzira bio pozicija, ne pozicija, ja sam kao opozicija, najveći period u prošlom mandatu bio opozicija, ali sam svaku odluku koja je kvalitetna uvijek podržavao. U slučaju kod mnogih to nije. Znači, ja znam svoje prijatelje iz moje bivše stranke gdje sam bio jedan i od članova i osnivača i obnašao visoke funkcije, oni kažu nama stranka to zabranila. Znači, stranka zabranila. Tako da i tu prvi test gdje je gospodin Đafić i odlučio da uđe u politiku kad je napravio većinu, bio jednostavno da se prekine sa nekom praksom bijelih heb, plata, koeficijenti kao u premijera, to je bio ključ. I evo, i ovaj njegov politički angažman pokazuje da je on dobio povjerenje naroda i da to povjerenje nećemo tako baš lako, nećemo, sa tim povjerenjem se nećemo kockati. Šta ćemo s paušala? Hoćemo i to ukidati? Kad nekad kaže mi, nego onaj vi u većini. Mi u okupljene oko liste, nezavisne liste, sada Đafić, imamo tu svoj stav, ponudit ćemo i drugima, ali sigurno ćemo mi
mi sa tim našim paušalom, kao što načelnik planira sa svojim platama, tako ćemo mi s našim paušalom na jedno mjesto skoncentrisati, pa ćemo vidjeti šta dalje. A dok ne dođe konačna odluka šta i drugi su spremni na to ratu, ne bi se smio upuštati da je neke konačne ocjene. Pa imali stav koalicije, ti 16 ruku da radite besplatno. Nismo na tu temu pričali. Niste na tu temu pričali. Evo, gospodine Suljkanoviću, prije svega hvala vam što ste dozvali da gostite u emisiji Aktuelno. Otvorili smo mnoge neke teme, evo da kažemo, kada je u pitanju općina Kalesija. Nadam se da ćemo i u narednom periodu sarađivati kao i do sada i da ćete biti naš gost da nam sa vaše tačke gledišta, odnosno čovjeka koji dolazi iz privrede i čovjeka koji, mogu slobodno tako da se izrazim, barata podacima kada je u pitanju ekonomija, biti naš gost u Aktuelno, kada su u pitanju, evo, i projekti općine Kalesija i kada je u pitanju upravljanje budžeta za 2017. godinu. Naravno, ja se zahvaljujem na poziv za gostovanje, ali da će mi biti drago svaki put na vaš poziv da se odzovem. Poštovani gledatelj, je bio gospodin Fikret Suljkanović. Rekli smo na samom početku, prvi čovjek donačelnika općine Kalesija, gospodina Seada Đafića, i vijećnik u općinskom vijeću Kalesija. Vama hvala što ste bili u emisiju Aktuelno i svakako vidimo se naredni ponedjeljak.